Dobar dan svema, ime je Luka Janković i došli u novi video na ono kanalu i danas ću vam pokazati kako da složite Pyraminx. Krenimo! Pyraminx je jedna od najjednostavnijih slagalica koje postoje, tako da će vam bude lagano da naučite. A sad ću vam pokažem najjednostavniju metodu koja ne zahteva nikakve algoritme, pa krenimo. Prvi korak u slaganju Pyraminxa je slaganje ovih vrhova. Ovi vrhovi ili tipovi nemaju nikakav utjecaj na ostatak kocke, samo se okreću oko sebe. I treba da složite sve da se pojavljavaju sa ovim delićima pojede. Znači evo ga ovaj tip, evo ga i ovaj, znači u ovom slučaju on nije složen pošto se ova dva ne poklapaju, sad je složen i ovaj je isto složen. I sad ste složili na svim stranama tipove. Drugi korak je slaganje Mitsubishi znakova na svim stranama. E sad, kako se to radi? Izabrat jednu boju. Ajde recimo u našem slučaju žutu. I naćete sve ove, znači ne ove deliće sa strane koji imaju dve boje na sebi. Ovo ovaj ovaj je ovdje jedan delić. Nego ove koji su povezani sa tipovima. Znači evo ovaj ovdje delić je povezan sa tipom, tako da ćemo njega da izaberemo. I stavit ćemo prst na njegov tip. Sljedeći, evo ga ovaj, povezan je sa tipom, stavimo prst na njega i evo ga ovaj treći, stavimo prst na njega i strana koji su vam tri prsta, znači evo recimo ovdje su vam samo dva prsta, strana koji su vam tri prsta, tu treba dođe žuta strana. I sad ćete samo krenuti sve te tako da žuta bude na toj strani. I složili ste, samo sekund, i složili ste Mitsubishi znak na toj strani. Sada ćete okrenuti kocku, staviti žutu dole. I samo pojavnati gornji red dok se ne potrefi, tako da na svim stranama imate Mitsubishi znak. Možda će biti još nešto složeno sa strane, ali ćete na svakoj strani imati složene ove deliće, tako da se poklapaju. Iza, izabrat ćete sad jednu boju, bilo koju. Evo u ovom slučaju ja ću izabrati zelenu. Stavit ćete tu boju dole. Izabrat sada u gornjem redu, treba da nađete jednu zelenu. Znači jednu, ovo je gornji red, u njoj treba naći jednu zelenu. Ako nema njena zelena, ja ću vam pokazati posle što da radite. Ali naći ćete jednu zelenu, evo recimo ovu. Nju treba da stavite. Za tu zelenu treba da naćete koja je druga boja na tom deliću. Znači evo ga. Znači ovo ovdje je jedan delić, stavit ćete da ova crvena bude napred ka vama. Znači stavite ovu crvenu, pošto je crvena, pojavnate sa ostalim crvenima na donjem medu. Znači, moći će da vam se tesira, recimo ako izaberemo zeleno žutu, pojavnate žutu da bude zajedno sa ovim žutima na donjem medu. Sada vam se pokvarilo ovo gore, ali to nema veze, to ćemo na kraju popraviti. Znači, evo, izaberete ovu. Ovo, znači, uzmete ovu zelenu i stavite tako da žuta bude napred. Kada ste stavili to, zapitat ćete se da li je zelena na desnoj strani ili na levoj strani. Ako je na desnoj strani, kao što je ova sad, znači zelena je vaše desne strane, radite ćete sljedeće tri poteza. Leva strana ka gore, gornja strana ka levo i leva strana ka dole. I sad ste ubacili taj delić u donji red. Naći ste sljedeći delić u gornjem redu koji ima zeleno na sebi. Evo ga, zeleno crveni. Stavit ćete crvenu da bude poravnata sa crvenima dole. Crveno zelena, on je sada sa leve strane. Kada je sa leve strane delić, uradit ćete isto kao malo pre, ali desnom rukom. Znači, desna strana ka gore, sada gornja strana kad desno, da biste složili ovo da se poklapa sa ovim, i desna strana kad dole. Znači, još jednom, desna ka gore, gornja ka desno, desna kad dole. Znači sada sljedeću zelenu u gornjem redu, o, nema njena zelena, znači ovdje nema njena zelena, što znači da je u, na zelenoj strani. Ako je na zelenoj strani, ništa ne brinite, stavit ćete da bude taj delić ispred vas i zabrat ćete jedan od tri poteza koja sam malo prije pokazao. Znači evo recimo, ono ja kada je sa leve strane, to je desna strana ka gore, Gornja stranaka desno, desna stranaka dole. I evo ga, sada je on u gornjem redu. Sada ćete njega da poravnate sa svojom stranom, plava na plavu. I uredite, pošto na desnoj strani radite leva stranaka gore, gornja ka levo, leva ka dole. To je to. Sada ćete poravnati, opet mi su više znakove na svim stranama. I vidjet ćete da će vam ostati samo ova tri delića koja nisu složena. A zelena strana vam je skro složena. Izabrat ćete jedan od ove preostale tri boje koji ima bar jednu složenu. Neće uvijek biti bar jedna, ali u velikim broju slučajeva će vam biti bar jedna složena. Ali evo recimo sad vam je ovdje složena još jedna. I stavit ćete sada nju dole i nastavite sada slažete žutu stanu. I ovo ćete ponavljati dok vam se ne složi cijela kocka. Sad kad imate žutu dole, u gornjem vjeru nema nijedna žuta, znači moramo ovu da izvedimo napolje. To ćemo da sa desna ka gore, gornja desno, desna, desna ka dole isto treba da je složimo odavde, stavite je ovde, ona je sa desne strane i uradite sada za ubacivanje sa desne strane, to je leva ka gore, gornja ka levo, leva ka dole, poradnate gornji red i složilo vam se. Ovo ćete možda morate ponoviti još par puta, ja mislim da je tri puta najviše, ali u suštini slažete novu stranu opet i opet i opet dok vam se ne složi cijela kocka. Naj, sem se sedel do videoslej, tutoriale za Rubikovo kodo 4.4, pa bežite subscribe, like in vidimo se v slednjem videu. Čau!